Slovo o smijehu. Kako ga izgovorio mravac 1405. ljeta 12. dan februara u Dubrovniku. Nekad davno ja ti bijah pa se smijah. Vijah i vikah i ijah i ikah i kah i jah. Osmijavah, nasmijavah, zasmijavah. I sve oha, i sve eha. I ne spavah od smijeha. Kad se smijah, tim se grijah. Sve u svemu kad se smijah, tad i bijah. Onda smijeh posta grijeh. Grešni grijeh. Grešni smijeh. Pa tad smijač smijulji se smiješno smije. Prekomice, kradimice, ne u lice. Jer se krije. Al od grijeha čuj ti smijeha posta smijeh. Grijeh smijeha, smijeh grijeh. Opet sada ako nekada smijač može da se smije. Smije smijehom, smije grijehom. Te se opet osmijavam, nasmijavam, zasmijavam od smijeha, od tog grijeha i ne spavam. Od svih kvaka ponajviše smijeh kvači. I od griješnog i od smiješnog. Smijeh je jači. Kad se smijah, tad i bijah. Pa se smijem, tim se grijem, tim se bijem. I na kraju, možda ja to samo snijem kako smijem. Kako smijem. O tom grijehu, o tom smijehu. Ostanite mi nasmijani.